Radimo istraživanje za projekt pod nazivom Kaleidoskop činjenica i tema ovog projekta su život i smrt. I pitanje je, razmišljate li ponekad o smrti ili koliko često razmišljate o smrti? Ne, ja nikad ne mislim o smrti. Da, svaki dan, poprilično često. Skoro svaki dan. Da, posljednjih godina moji roditelji su već stari ljudi, prešli su 80 godina i razmišljamo o činjenici da smo svi smrtni. Ako si rođen i umrećeš, to je neizbježno. Ponekad pomislim da je to nešto neizbježno, da će se dogoditi u životu svakog čovjeka i da je važno zapitati se što bi se moglo dogoditi ili što se događa poslije smrti. Pa da. Mislim o tome. Ponekad mislim, da. Pa obično svaku večer, kad mi je dosadno, kad ne mogu spavati, samo razmišljamo o tome što će se dogoditi nakon što umrem i takve stvari. Uvijek sam bio time fasciniran. Pa ako mi je dosadno i noć je, onda svaki put imam ta egzistencijalna pitanja. Što mislite da se događa poslije smrti? I to se ja pitam, što će se dogoditi? To me zanima. Mislim da ne bi imalo smisla da netko umre i da sve ostane na tome. Nešto mora uslijediti poslije. Ali dobro, to me zanima. Ima li nešto poslije ili nema, uvijek se pitam. Mislim da postoji nešto, mislim poslije smrti, mislim da postoji još nešto. Dakle, nakon što fizičko tijelo umre, pretpostavljam da ono što se događa s fizičkim tijelom je da se ono razgrađuje u zemlji. Pa ja bih rekla da tu skončava fizičko tijelo, ali opet kažu da duša, eto, ide Bogu ili pak u pakao. Ako poslušam ono što su me roditelji naučili, ići ću u raj jer sam dobra djevojčica, činila sam dobre stvari za druge. Pa ako umreš, ne prestaješ misliti, osjećati, ideš se odmoriti, mislim tako. Čoviće, mislim da smo mi energija, vjerujem u reinkarnaciju, ja znam. Mislim da kao ljudi imamo dva dijela. Mislim da imamo fizičko tijelo, ali također vjerujem da imamo dušu. Vjerujem da je smrt samo smrt fizičkog tijela, a duša nastavlja živjeti, odlazi negdje drugdje. Postoje znanstvene statistike i podaci o tome što se događa kada čovjek stvarno umre. Tvar zvana DMT otpušta se u mozak i uzrokuje, na primjer, da čovjek zapravo proživljava sve te trenutke i zapravo proživljava cijeli svoj život. Sve mu proleti pred očima i želim li znati što se događa poslije smrti? Naravno, ponekad želim. Ja sam fatalist, što bude bit će, mislim da će svatko dobiti ono što vjeruje. Postoje i slučajevi kada su ljudi ispričali što su doživjeli poslije smrti. Ali iz nekog razloga, znanost se jednostavno ne bavi, ne znam, tim pitanjima, kao da to želi sakriti kako ljudi ne bi znali što se događa poslije smrti. A vjeruješ li u postojanje pakla? Vjerujem da je pakao u ovom životu. Ako ste loša osoba, ako činite zlo drugima, to vam se vraća. Mislim da je pakao ovdje. Vidjela sam mnogo ljudi koji su bili jako loši. I sva šteta koju su učinili vraća im se prije ili kasnije. Može potrajati, ali na kraju se vrati. Pa mislim da je pakao ovdje. Vjerujem u postojanje pakla. Ne mislim da je to kao što su religije ili katolička religija opisale pakao, ali mislim da je to stanje u kojem svijest napušta ili se nalazi nakon smrti fizičkog tijela u ovoj dimenziji. Vjerujem da svaka loša osoba, loši ljudi idu tamo. Hitler je očito tamo. Ali postoji i prilika za loše ljude da se poprave i odu u raj.
Ali sada, u ovoj fazi života, da, uživati u trenutku i biti vrlo strpljiv. I ne biti grub ni prema kome. Mislim da svatko ima svoju svrhu. Mislim da to moramo otkriti sami. Po mom mišljenju, svatko od nas ima dobru svrhu. Živim da bih bio sretan i radim sve što mogu da budem sretan. Činite dobra djela, pomozite čovjeku pored sebe i učini što više dobra možeš.